Kao i u Bibliji, i ovdje je sve započelo svjetlo. Svjetlo nije bilo kružnica na nebu, bila je gljiva. I to svjetlo je bilo novi početak. Početak nečega do tada nezamislivoga. Nije sad pravo ni važno tko je ispalio prvi projektil. Važno je bilo samo da nitko od njih i njihovih država to nije preživio. Preživjela je samo periferija svijeta. Male, nebitne i dotada od velikih sila eksploatirane državice, na njihovim se plećima sada našla budućnost čovječanstva. Među njima i Hrvatska. Tadašnji anemični premijer nije mogao uliti nadu naciji pred raspadom u svijetu koji se već raspao. I u trenutku bezvlašća i nasilja nametnula se ona, velika inkvizitorica. I njezina udruga, ili je to bila stranka, ili stranačka vojska. Red je uspostavljen. Strah je nestao. Osim onog straha da se kaos opet ne vrati. Taj je bio sveudilj prisutan i hranjen. Poticatelje kaosa pronalazio je glavni propagandist, prosvjetitelj i enciklopedist. U bujicama riječi svakodnevno bi ih prokazivao. Homoseksualci, Srbi, žene s abortusom u liječničkom kartonu, izbjeglice i svi koji bi takve skrivali. Svi su prebacivani u kamp za preodgoj na području nekadašnje rafinerije Sisak. Pod budnim okom nekadašnjeg savjetnika u Ministarstvu kulture, a sada ministra za biološku nadmoć Hrvata nad muslimanima, vršili su se pokusi mučenja nad nepoćudnima sve dok ih se ne preodgoji. Nitko se nikad od tamo vratio nije, ni preodgojen, a ni živ. Šta je bilo? Ma ništa, zaspao sam, čitao sam ovaj strip i sam sanio neke pizdarije od toga. Ono, Željka Markiza gospodarala sa cijelim poznatim svijetom, imate. Ma ovo ti je strip, pusti to, mislim. Željka Markić, daj molim te, pa ko zna za nju van Hrvatske. Romanians have collected more than 3 million signatures in what I would call the strongest citizens movement in Romania since it became democratic country. And Romanian politicians have two options. Dobro večer, dragi gledatelji, i dobrodošli u 1984. epizodu Prime Time-a. Da, konačno taj naslov knjige i upozorenje autora Georgea Orwella o totalitarnoj distopiji koja će kontrolirati svaki aspekt našeg života. I dok opasnost tako nečeg danas nije isključena uz sve nadzorne kamere i špijunske satelite, nekako današnji svijet nije ispao kao 1984. Zapravo ispao više kao jedna druga distopijska knjiga, jednog drugog autora, Vrli novi svijet, Aldusa Huxleya, u kojoj autor kreira distopiju u kojoj opresiju nad nama ne vrši nekakva totalitarna vlada koja pokušava kontrolirati naš um, nego mi sami sebe dragovoljno zabavljamo glupostima na televiziji i internetu, samo kako ne bi slučajno se borili ili promišljali o svojim pravima. Što nije tako, a? Upozoravali su nas Veliki brate gleda. Da, možda, ali koliko ja znam, vi gledate Velikog brata, a ne on vas. I toliko je sjajno organiziran taj Veliki brat, toliko dobro radi svoj nadzor, da im se navodni pedofil uvukao kao jedan od natjecatelja ove najnovije sezone. Odmah su ga izbacili i prebacili valjda u drugu župu. Naravno, on tvrdi da imaju krivog čovjeka, da to nije on. A kako kaže, ima i svjedoka. Mhm. Svećenika koji je u svom rokovniku imao zabilježeno da su taj dan bili skupa na treningu. Znači, svećenik, trening i pedofilija. Da, složite si sami foru iz toga. Ne moram je čak ni izgovoriti. Ne moram to prevaliti preko usta. Za razliku od nekih koji bi, brate, na lakat progovorili samo da kažu neku pizdariju. Mi imamo iz čiste medicinske znanosti, recimo, kod žena imate jasno i vrlo vidljivo povezano tjelesno i emotivnu komponentu. A da? A što, mi muškarci smo sociopati razdvojenih emotivnih i tjelesnih komponenti? Dobro, možda neki jesu, malo ja previše projiciram. Što reče dalje? Znači, recimo, žene za vrijeme prvog dijela ciklusa kad je estrogen dominantan
su, ajde kažem, bolje raspoložene, progesteronu su malo mirnije, a oni par dana prije sljedeće menstruacije kada je PMS prisutan, onda izroni ono malo testosterona, a kada to je estrogen i progesteron, to tome onda znaju biti malo. Onda znaju biti? Što? Što znaju biti? Hoćemo saznat? Nataša? Ja bih doista, da završite ovu rečenicu. Znači, kada ženama padne estrogen i progesteron, a malo se digne testosteron, kakve su one? Dakle, ponavljam, naravno za to kakve treba... Kakve su žene u tom dijelu ciklusa treba... kada im proradi estrogen? Dakle, molim vas da završite tu rečenicu, ja jer kažete rekao... da se sad nagađa krivo. Pa evo, završite. Da. On ostavili mene želi tu temu ocrnuti. Otvorenom. Vi ste ostavili tri točkice. Znate, kad im proradi estrogen, onda su malo i tri točkice. Ja vas sad molim da završite rečenicu, vi odbijate. Zašto? Da, odbijam. Zato što ste htjeli previše... reći da su jako radne, super i pametne u tome. Ne. Ne. Nismo saznali i nije joj naravno potvrdio da su žene pametne, jer to sigurno nije bila namjera Ladislava Ilčića da poslije sveg ispitivanja još priznaje da su žene pametne. Pa se zaustavio na vrijeme, iako je pritisak ovog lako zapaljivog koktela hormona zvan Nataša Božić-Šarić bio itekako jak. Ali evo, prilažem Ladislavu pilot epizodu jedne druge emisije koja bi mu se sigurno svidjela za razliku od točke na tjedan. Dobro večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu epizodu Mansplaininga ili ti muškarci objašnjavaju. Dobrodošli u još jednu epizodu najdraže emisije predsjednika stranke Hrast. S nama je večeras čuvena i svjetski poznata šibenska glumica Danira Gović, koja tu i tamo na svojem Facebook profilu radi neoprezne izlete u teme feminizma, odgoja djece i ostale stvari oko kojih bi ipak bio red da posluša i jedno muško mišljenje. Zato smo i doveli ovdje, jer kako bi ga neudana kakva je, inače i mogla čuti. Ali zato smo tu mi, da joj pojasnimo neke stvari za koje se nadamo da će ih čuti. Jer ne znamo točno u kojoj fazi menstrualnog ciklusa trenutno. Je li njome dominira estrogen, progesteron ili možda čak testosteron. No kako ova emisija bude odmicala, sigurni smo da će gospodična Gović razotkriti pred našim svekolikim gledateljstvom kojeg žarko zanima kako kod nje funkcionira njezino vidljivo povezana tjelesna i emotivna komponenta. To jest, jeste li uopće u stanju razdvojiti ta dva pojma kad su tako povezane? Jeste li u stanju biti uopće racionalni kad ste u tom mišmašu tri različita hormona koja se bore za vašu pozornost? Za razliku od evo nas muškaraca koji se vozimo na jednom jedinom hormonu, testosteronu. Pa kad nam kao jednom županu malo poraste testosteron zbog živaknog seksualnog života s ljubavnicom, naravno da je onda u redu na prigovore vlastite žene odgovoriti s par udaraca u glavu, jer ponesete testosteron, hormon kojeg će, siguran sam, kao glavnog krivca prokazati i na suđenju ovom mladiću što je izbao 80 puta svoju djevojku i koji se slatko smješka i namiguje kamerama i publici u sudnici. Ali eto, vi za sada srećom niste još nikome toliko digli testosteron da osjetite opasne posljedice po sebe. I znam, vi se ne slažete s tom procjenom da hormoni nama upravljaju, no to je zato jer ne živite sa ženom. Jer ste, Bogu hvala, heteroseksualna žena, no svaki heteroseksualni muškarac koji živi sa ženom zna da hormoni utječu na raspoloženje i osjećaje žena koje, da im to mi muškarci ne kažemo, ne bi znali da ti hormoni utječu na njih. I Bogu hvala da nas imate, jer kako bi jadne ne bile ni znale kako to sve skupa. Da ne zaboravimo kako to gospodična Gović objašnjava da je u redu da usvojimo Istanbulsku konvenciju u kojoj nam žele razdvojiti pojmove spol i rod, kao da je moguće da je to razdvojeno, da je muškarac razdvojen od prirodnom urođenog pijenja piva, odlaska u kladionicu i kurvarluka, a ženu kao da je moguće razdvojiti od njezine rodne uloge da kuha, pere, čisti i kupi zube spoda kad njezin muž nije zadovoljan gastronomski, seksualno ili mu je žena baš kao Aleksandar Makedonski Diogenu jednostavno stala na njegovom pogledu na sunce. Eto, to ja vas pitam, gospodična Danira Gović, i puno vam se zahvaljujem na vašem večerašnjem sudjelovanju u našoj emisiji Mansplaining, u kojoj, ako već niste puno toga objasnili, barem vam je toga puno bilo objašnjeno. Doviđenja, poštovani gledatelji. Puši k***c, majmune! Testosteron! Testosteron! Znao sam da je testosteron! To je testosteron! Na Ladislavu, žalost, stvari još nisu kao u ovoj sjajnoj emisiji, pa se tako našao pod paljbom zbog svojih hormonalnih stavova, to jest stavova o hormonima. Kad kažem hormonalni stavovi, to zvuči kao da je
on pod utjecajem hormona, pa daje takve izjave, ali ja ne želim zvučati zatucano poput kakvog predsjednika stranke koja nosi naziv po jednoj vrsti drveta, a rimuje se s omiljenom aktivnošću i glagolom njihovih koalicijskih partnera, krast. Znači, našao se pod paljbom zbog svojih stavova o hormonima. Kolega Ilčić ima problema sa svojom seksualnošću jer sve njegove izjave zapravo su na neki način vezane uz načine na koji će se odnositi prema od samozadovoljavanja do menstruacije. To su stvari koje on ulazi u neke teme koje zbilja ne bi trebale biti isju. Eto sad Ladislav najgori ikad. Seljačina, krkan, seksist, šovinist. Ali nagledali smo se mi i naslušali svega i svačega u 90-ima. Tako da, predlažem malu igru. Pogađanja. Tko je to izjavio? Ladislav Ilčić ili neko u 90-ima? Naprimjer, ja ne kažem da je žena manje vrijedna, ali je drugčija. Ladislav Ilčić ili Mladen Švarc? Ili televizor razbiti i ženu pretući. Trebao bi bar jednom na dan. Ali jedno i drugo bilo bi jako skupo. Pa ih je bolje gasiti ili izbjegavati. Je li to bio Ladislav Ilčić? Ili Milan Ivkošić? Ili ova? Treba danas u Hrvatskoj pronaći djevojku koja će ići na misu za poglavnika i nezavisnu državu Hrvatsku. Je li to Ladislav Ilčić ili prosvjetitelj i enciklopedist? A ova? To je strašno. Mlade djevojke uopće nemaju interes za ručni rad. Ladislav Ilčić ili Branko Uvodić? Pazi ovu. Uloga žene u životu jednog naroda je takva da je ona nezamjenjiv čimbenik na kojem počiva biološka snaga naroda. Ladislav Ilčić ili Franjo Tuđman? Ili ova? Zašto ne bi impotentni Hrvat kojeg je Bog kaznio i ne može praviti djecu dao koju kunu za onoga koji je za to sposoban? Ladislav Ilčić ili doktor Hrvoje Šošić? Čemu ne kazati današnjoj generaciji Hrvata da je za vrijeme NDH pobačaj bio kažnjavan smrću? Ladislav Ilčić ili Don Ante Baković? Ha? I jedan za kraj. Vrijeme je za sijanje sjemena. Je li to bio Ladislav Ilčić ili Josip Manolić? Šta mislite? Točni odgovori su... Nijedna izjava nije Ilčićeva. Pa vi sad vidite, jesmo li što god napredovali ili kao u šokačkom kolu cupkamo na mjesto. Predsjednik stranke kojoj možemo zahvaliti većinu malo prije citiranog ludila 90-ih, ima objašnjenje za Ilčićeve komentare o ženama i hormonima. Objašnjenje kako bi zaslužilo naći se u zbirci iz koje sam izvukao sve ove citate. Antologija suvremene hrvatske političke gluposti. Izjave poput nedavne na koju se referirate, gospodin Ilčić daje u svojstvu predsjednika svoje političke stranke Hrasta. A tako znači? To može tako? Pa što ste onda Alojza Tomaševića izbacili iz stranke jer je pretukao ženu? Možda to nije napravio u svojstvu župana? Ili člana HDZ-a? Možda bio u funkciji nasilnog supruga, pa se to nekosi iz druge dvije pozicije. A dobro, pa nije valjda da i Ilčić sebe brani na ovako glupast način. Ja nije istaknuto da sam ja još uvijek dopredsjednik roditeljske udruge, dakle Glas roditelja za djecu, i da sam kao na toj tribini nastupio upravo u toj ulozi. A znači Plenković je u krivu, on ne samo da nije tamo nastupio ni kao pomoćnik u Ministarstvu kulture, ali nije nastupio ni kao predsjednik Hrasta, nego kao dopredsjednik građanske udruge. Brate mili, za jednog tipa koji osporava drugima da se mogu osjećati kako god žele oko svojeg spola, ti si bome osoba s mnoštvo identiteta. I kako to onda ide? A ako te supruga uhvati kako prakticiraš malo prije spomenuti Uvodićev ručni rad, iako si se deklarirao kao netko tko to nikad ne radi, jel vrijedi onda obrana? Joj, draga, ja sam ovo samo radio kao posebni savjetnik u Ministarstvu kulture. Znaš kakvi su ti kulturnjaci, preveznjaci, svuda kolotinja u kazalištu, pa na šta liče one Frljićeve predstave. Jednostavno me ponijelo. A kao predsjednik Hrasta i dopredsjednik Grozda, apsolutno sam protiv masturbacije i to nikad nisam radio. I dalje sam Nedrkoslav Ilčić. Dar uglavnom za vas sve koji ste imali sreće i niste gledali cijeli taj intervju, nakon 20 minuta natezanja oko hormona,
Uslijedilo je pola sata palamuđenja o Istanbulskoj konvenciji kao najvećem zlu ikada, za vrijeme kojeg je Ladislav pokazao stavove čvrste kao hrast i tvrde kao erekcija čovjeka koji nije onanirao nikad u životu. O kojoj tvrdoći je riječ vidjelo se odmah na pitanju istupanja iz koalicije ako HDZ ipak izglasa Istanbulsku konvenciju. Hoćete li napustiti koaliciju sa HDZ-om i HNS-om u slučaju da u Saboru ova konvencija prođe? Pa gledajte, to ja ću učiniti sve da ona ne prođe, a za sve ostalo ćete me trebati pitati onda. O, Scarleto Hrasta će o tome misliti sutra, kad to dođe. Tako su čvrsti, ali i fleksibilni. Zašto su tako razumni? Zato jer Hrast, da budem jasan, je jedina, ona, reći ću, politička snaga koja ima jasan stav i koja je spremna za suradnju. Dakle, mi imamo stranke koje imaju nekakav jasan stav, ali koji su vrlo često isključive, koji se nafure, odu iz vladajuće većine, neću ih sad imenovati. Most, priča o Mostu i suptilan je kao muškarac političkom i društvenom moći koji priča o utjecaju hormona na žene. I od njih u konačnici hrvatsko društvo nema koristi. Ono što je kod Hrasta specifično, da imamo jasan stav, jasno ga govorimo, unatoč tome što nas jako napadaju, ali smo spremni na suradnju. Kako predziđe pluralizma, kakva spremnost na uvažavanje tuđeg mišljenja. Mogu još nešto čuti? Nešto o predizbornim koalicijama? HDZ-u, zdravići 2500... A tu se ne slažete, gospođo Markić, da ne bi trebalo biti koalicija? Pa gledajte, ona je više isključiva. Ona se voli svađati i ja volim surađivati. Ajme, udario je u kraljicu majku konzervativnog pokreta. Ladislave, ti bezbožni boljševiku. Po kakvoj konstruktivnoj suradnji je tu uopće riječ? Da se grize maticu koja te je snijela. Koliko je moralno da stranka Hrast, koja zapravo nikad nije sama prešla izborni prag, u ovom trenutku ima tri visoko istaknuta dužnosnika, imate saborskog zastupnika Zekanovića, vi ste posebni savjetnik ministrice kulture, gospodin Šlezak je državni tajnik u Ministarstvu obrazovanja. Dakle, na konto činjenice da vas je HDZ pošlepao u parlament, porezne obveznike koštate 600.000 kuna godišnje. A, u tom grmu leži Hrast. Za 600.000 kuna nije uopće problem biti konstruktivan, pluralan, spreman na suradnju, da. Ima tamo i konstruktivnijih u toj koaliciji, a kad kažem konstruktivnijih, onda mislim da su se za bolje pare udali u tu koaliciju. A recimo HNS, kako oni komentiraju takav utjecaj minornog Hrasta na njihovu koaliciju? Pa evo, ja mislim da je to direktno pitanje za premijera Plenkovića, s time da kada je HNS... Ček, za koga? Plenkovića. A Plenković, da, stalno se sprda s vama iz HNS-a, radi vam prenkove. Pa ga već Plenković zovete, I što bi trebao Plenković? S time da kada je HNS ušao u vlast, mi smo ušli u koaliciju sa HDZ-om i sa manjincima. Jeste! HNS je došao na orgije otvorenog tipa na kojima misli voditi ljubav samo sa HDZ-om i manjincima, kao da im ga Hrast ne može zabiberit svaki čas, a? Što Plenković ne vidi sve ovo? Da su mu se koalicijski partneri namirili plijena i da ih uvjerenja previše ne uzrojavaju. A što još čeka s tom Istanbulskom konvencijom? Koliko nam treba još ovakvih slučajeva? Požeško-slavonskom županu Alojziju Tomaševiću potvrđena je optužnica za obiteljsko nasilje. Iako je njegova supruga nedavno povukla sve optužbe protiv njega, proces se nastavlja po službenoj dužnosti. On je i dalje župan, a njegova bivša stranka iz koje je izbačen tvrdi da ga se može smijeniti referendumom. Da, sad bi ga smijenili referendumom kad ga nisu smijenili dok su mogli na proračunu. Da, sad je vrijeme za referendum, da. Jer je potvrđena optužnica. Naravno, Sauhina potvrđena optužnica ne smeta za većinu u Saboru, ali dobro, ovdje je riječ o goroj stvari. Naročito zbog ovoga. No, bez objašnjenja, prije 20 dana Mara Tomašević svoj iskaz iz spisa povukla. Tužiteljstvo je proces nastavilo po službenoj dužnosti, sud optužnicu potvrdio, no hoće li supruga na kraju svjedočiti ili uzeti blagodat nesvjedočenja? Blagodat nesvjedočenja. Da, ova riječ blagodat je ovdje pogrešna na toliko razina. Zašto žene uopće povlače iskaze, a? Zašto se vraćaju zlostavljačima? Kao nisu normalne, lude žene, hormoni. Ne, sustav ne funkcionira. Jeste znali da zlostavljene žene u prosjeku čekaju 10 godina? 10 godina da im se nađe smještaj u slučaju da napuste zlostavljača koji uredno zadržava zajedničku nekretninu.
Često je riječ o ženama koje ili ne rade ili imaju slabo plaćene poslove da bi uzdržavale sebe i djecu. I što im onda preostaje nego da se vrate svojem zlostavljaču kako bi i one i njihova djeca bar imale krov nad glavom. Čak i ako taj krov uključuje plaćanje stanarine u vidu premlaćivanja. Tako da Plenkoviću bez žurbe, ti Vrdoljak nemoj slučajno uvjetovati ostanak u koaliciji s donošenjem ove konvencije, a ti Ladislave drobi i dalje u hormonima, dok monstrumima omogućavate nesmetan nastavak zlostavljanja žena u Hrvatskoj. Bravo, dečki. Pravi ste borci za prava muškaraca. Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, koja je očito započela svoju kampanju za drugi mandat, opet je izmjestila svoj ured, ovaj put u Zagorju, i susrela se s građanima, pa i nekim osnovnoškolcima. Hoće neko biti vojnik? Dobro, dokle više ova militaristička sranja? Pita djecu ko će biti vojnik. Šta skuplja Kolinda Jugend? Može konačno neka poruka mira ove nabrijane NATO tajnice? Aleksandar Vučić dobio je službeni poziv Kolinde Grabar-Kitarović za posjet Hrvatskoj sredinom veljače. Objavila je to hrvatska predsjednica uz jasnu nakanu da je nakon stotinu godina prijepora između dva naroda došlo vrijeme za novu stranicu u odnosima. U prvi plan želi tako staviti otvorena pitanja poput nestalih i granice te zajedničke interese oko sigurnosti i gospodarstva. To je lijepo i dobro, ali zašto baš 100 godina? A? 100 godina. A zato Vučić nije došao prošle godine u Hrvatsku, jer je prošlo samo 99 godina, ali okruglih 100 godina loših hrvatsko-srpskih odnosa čekalo je samo Kolindu Grabar-Kitarović. Da, ženu koja se voli fotografirati s oružjem, koja se ispričava što dijeli srpske čokoladice djeci, a voli usput djecu pita ko želi biti vojnik. To je ta mirotvorka. Ali malo su ju se neke stvari ispriječile. Na sjednici vlade Andrej Plenković ponovno izložbio Jasenovcu, no posjet je Aleksandra Vučića Hrvatskoj ni riječi. Nećemo dopustiti nikakvo instrumentaliziranje ovih tema koji bi današnju Hrvatsku portretirali u negativnom kontekstu. I mislim da je to izrazito važno i bitno stalno ponašati i nećemo se uloviti za provokacije. I dok premijer šuti, Ministarstvo vanjskih poslova jučer kaže zbog izložbe nije pravo vrijeme za posjet. Da, problem je ta izložba i ta brojka od 700.000 ubijenih u Jasenovcu. Ne znam koliko vi Srbi to kužite, ali ta brojka je gorivo za sve revizioniste u Hrvatskoj, koji na tu brojku odmah odgovaraju grozotama. Primjerice onaj Ljeljak, što je neki dan ispalio brojku od 1650 ubijenih u Jasenovcu. Čemu taj broj od 700.000, što 90 ili 100.000 ubijenih u Jasenovcu nije dovoljno grozno i nije vječiti podsjetnik na sramotu koju su neki Hrvati počinili? Kad Bošnjaci, na primjer, tvrde da su srpske snage za vrijeme opsade Sarajeva 90-ih ubile 1600 djece, a nisu, već su 900. Ali 900 mrtve djece je već toliko užasna brojka, pa odakle ta poremećena potreba da se to uvećava? Tako je i ovo sa ovih 700.000. Ja sam svjestan da Hrvatska ima teške probleme sa svojom prošlošću. S jedne strane, sama nije u stanju suočiti se s mračnim stranama svoje prošlosti, a s druge strane još jače okreće glavu od svojih heroja. Hrvata poginulih primjerice na Sutjesci. 7.000 Hrvata koji neće dobiti državno pokroviteljstvo nad 75. obljetnicom te krvave bitke. 7.000 ljudi koji su nam osvjetlali obraz pred povješću, jer su Jasenovcu, tom gubilištu Židova, Srba i Roma, pružili otpor toj cijeloj ideji. Što bi Njemačka dala za 7.000 junaka koji su poginuli u ustanku protiv Hitlera? A i nema. A mi kao da ih nemamo. I čovjek čija slika stoji na ulazu u UN kao simbol prkosa nacistima i mlađim generacijama apsolutno nepoznat. Evo, ja do neki dan nisam ni znao da je Koklinac živio 2 godine u mom rodnom gradu. A to je Hrvat koji nema spomenika i škole u Hrvatskoj. A sada vijesti koje nitko ne voli, one iz ekonomije. Što imamo? Unatoč otporima ekoloških udruga, ali i lokalnih samouprava s Kvarnera, vlada je odlučna u gradnji plutajućeg terminala za ukapljeni plin i iskorištavanje 101,5 milijuna eura koje je u tu svrhu Hrvatskoj dodijelila Europska komisija. A intenzivno se radi i na zakonu koji bi definirao sve u vezi s LNG-em. Poručili su tako premijer i ministar zaštite okoliša i energetike. Projekt LNG terminala na otoku Krku strateški je investicijski projekt u
svim fazama razvoja i realizacije, što znači u obje planirane faze, plutajućeg i kopnenog terminala. Ej, psst! Ovo zvuči super, kao ono energetska neovisnost, ali evo što vam nisu rekli. Osim ovoga s ekološkom bombom, sa tim LNG terminalom, je još ta jedna sitna činjenica da će taj plin biti skuplji od ovog ruskog. Transport je skup, prerada, skladištenje također. Ali eto, hoćete pokazati srednjak Rusima, to će vas koštati. Ajmo dalje. Čak 1 milijun kuna mjesečno na savjetničkim uslugama u Agrokoru zarađuje tvrtka kojoj je direktor prije dolaska u taj koncern bio Ante Ramljak. To je samo jedna od konzultantskih tvrtki koje zarađuju milijune u Agrokoru, dok vjerovnici nisu sigurni da će ikad naplatiti dugove. Istodobno smjenu Ramljaka zatražili su mali dioničari. Čekaj, ajmo rezimirati ovu bajku. Znači, bio jednom neki Anto Ramljak. Država ga stavila da upravlja Agrokorom. Brzo je nabavio pare da se spasi firma. Ubrzo smo saznali da su pare od Strvinarskog fonda. I da su pare uvjetovane time da Ante ne smije biti smijenjen. A onda smo saznali da se sa Strvinarima nalazio i prije nego što je došao na čelo Agrokora. E to su nam rekli da je slučajnost. Pa smo pitali ministricu tko je pisao Lex Agrokor. A frizura i neodgovaranje na to pitanje bili su postojani. Pa smo saznali da pusti milijuni iz Agrokora odlaze na savjetničke usluge i to su nas uvjeravali da je sve okej. A sad smo saznali da je jedna od firmi koja je dizala pare od davanja savjeta Antina bivša firma na čijim se web stranicama on i dalje vodi kao zaposlen. Firma je dobivala 250.000 kuna tjedno za savjete. Koji su bili savjeti? O, ne znam, čini mi se da je savjet bio sljedeći. Uzmi nas za savjetnike i daj nam 250.000 svaki tjedan za taj savjet. Što je sjajan savjet, vrijedi svake pare. I u tome nema problema, jer gle čuda. Nigdje u Lex Agrokoru nema predviđenih mehanizama za rješavanje i sprečavanje sukoba interesa vladinog povjerenika. Znači, za njega sukoba interesa i nema. I što poslije svega ovoga može Ante Ramljak još poželjeti? Pa ništa, da mu dođe neko izaslanstvo vlade i da mu lijepo popuši k***.